idem u 16. gimnaziju u Zagrebu jezično i došla sam tu da malo provjerim svoje znanje na čemu stojim, da znam na kojem smjeru moram izraditi s pripremama i da vidim cijelu proceduru kako ide da mi bude lakše kad dođem na to. Mija Dađić, 10. gimnazija. Pripremala sam se u školi na pripremama i došla sam danas da vidim kako otprilike znam. Danas je 7. ožujka 2015. godine. U otvorenom učilištu Algebra na 10 lokacija, odnosno u 10 gradova, trenutno se odvijaju probni ispiti mature. Probni ispiti su osmišljeni sa dvojakom svrhom. Dakle, pružiti svim maturantima priliku da na vrijeme, 3 mjeseca prije ispita državne mature, provjere svoje znanje i vide gdje su stali u procesu učenja, ali s druge strane i da dožive situaciju koja će ih dočekat za nekoliko mjeseci, isprobaju sve procedure, isprobaju jedno ovako veliko testiranje kako bi se mogli što bolje pripremiti i smanjiti si stres za prave ispite na kojima trebaju pokazati vrhunske rezultate. Na probne ispite ove se godine prijavilo preko 4000 maturanata, kao što sam već rekla, u 10 gradova, u Zagrebu, Splitu, Rijeci, Osijeku, Dubrovniku, Zadru, Puli, Slavonskom Brodu, Kutini i Sisku. Učenici pišu 3 ispita obvezne mature, hrvatski jezik, matematiku i engleski jezik. Ono što je ove godine posebnost vezana uz ove probne ispite je ta što priča ne završava danas. Maturantima smo pripremili video snimke rješavanja svih zadataka koje su danas mogli rješavati uživo i sva 3 predmeta na obje razine kroz rješavanje zadataka uz potrebna objašnjenja i sve što je potrebno da bi shvatili što su imali i kako zadatak treba riješiti. Vodit će ih 3 naša profesora, o tome će svi biti obaviješteni i vjerujemo da će se uključiti i na taj način zapravo pomoći samima sebi u pripremi jer im to može biti vrlo korisno prilikom učenja. Dragi maturanti, želimo vam puno sreće i uspjeha na današnjim ispitima, a još više na pravim ispitima koji će vas dočekati u lipnju. Moje ime je Martina, dolazim iz Virovitice i dio sam Coca-Colinog projekta Pokret za radost. Ovdje sam radila nekakve male vježbice sa učenicima prije ispita. Pa u ovom slučaju istezanje je jako, jako dobro, naravno prvenstveno za koncentraciju i za sam fokus za ono što rade, jer potičemo cirkulaciju u cijelom tijelu, mozak nam čak izlučuje serotonin, što znači da smo puno zadovoljniji, puno sretniji i puno nam se lakše skoncentrirati na ono što radimo. Ja sam Ana Vrban iz škole za medicinske sestre Vinogradska. Polagala sam A razinu matematike. Test je prošao dobro, nadam se prolazu. Da, idem ovdje u Algebru na pripreme i očekujem dobre rezultate. Ja sam Martina iz zdravstvenog učilišta. Ispit mi je bio malo teži zato što sam imala samo 2 godine matematiku. Ali idem u Algebru na pripreme pa se nadam da će to biti odlično na kraju. To jest vjerujem u to. Ja se zovem Jurica Barta, došao sam pisat B razinu matematike, to sam sad pisao. Pohađam grafičku školu u Zagrebu i dobro je bilo. Zadaci koliko toliko lagani, zanimljivo. Ako će matura biti takva, mislim da ću dobro proći. Znači, probni ispiti su prošli super. Malo smo imali poteškoća, imamo užasno puno učenika, ali sve smo odradili super dobro. Jako smo zadovoljni.